23 bankomata uklonjena su iz povijesne jezgre, od čega 8 sa Straduna. Podaci su to iz gradske uprave od 3. rujna, a sukladno odluci gradskog vijeća koju provode komunalni redari te smjernicama Ministarstva kulture. Drago mi je da se bankomati uklanjaju, da odluka kod onog gradskog vijeća se provodi. Pokazalo se još jedan put da kad razum ne vlada, onda samo kazne i tvrde odluke koje se provode mogu uvesti red u prostor. I zahvalio bi se Ministarstvu kulture na smjernicama kojim su jasno definirali što pripada u povijesne cjeline, a što ne pripada. Među uklonjenih 8 bankomata su i oni iz prostora u vlasništvu poduzetnika Petra Čorluke, koji u tom prostoru najavljivao svjetske brendove, otvorio mjenjačnice i postavio bankomate. Na uklanjanje bankomata, kaže potrebica, uvelike utjecala činjenica da se svakodnevno ispisuju novčane kazne. Nije on to napravio, nažalost, iz svoje velike ljubavi za grad, nego iz činjenice da je bio pritisnut kaznama. I dalje moje sve tvrdnje koje sam iznio o prenamjeni prostora i mjenjačici na Stradunu, što je bilo suprotno onome što je najavljivao u medijima, ostaju nepromijenjene. Ključ po kojem se pojedini bankomati uklanjaju, a pojedini ostaju, tražio je SDP-ov Jadran Barač, pa smo pitali potrebicu za komentar na njegove tvrdnje i istupe. Pa koliko se ja sjećam, a sjećam se, gospodin Barač je izrazio veliku skepsu na sjednici gradskog vijeća kad smo donosili ovu odluku. Rekao je da će ona biti neprovodljiva i da se niti jedan bankomat neće ukloniti. Evo, ja očekujem da će gospodin Barač danas ili sutra objaviti jedno priopćenje ili tiskovnu konferenciju gdje će se zahvaliti gradonačelniku i gradskim službama koji su efikasno proveli odluku gradskog vijeća. Jadran Barač pak za kamere nije bio raspoložen te odlučio pismeno reagirati na tvrdnje Marka Potrebice, te njegovu pismenu reakciju prenosimo u cijelosti. Prema dokumentu konzervatorskog odjela kojeg sam ustupio javnosti, niti jedan bankomat ne smije biti na pročeljima zgrada. Prema tome, svi bankomati unutar stare gradske jezgre moraju biti uklonjeni, a sve drugo je rezultat neravnomjerne i nezakonite prinude i ucjene dijela poduzetnika, odnosno pogodovanje ovim drugima. SDP je već bio predložio zakonit i ravnopravan način reguliranja postavljanja bankomata. Neka se HDZ na čelu s Matom Frankovićem i Markom Potrebicom ispriča građanima za blokadu ulice Bana Josipa Jelačića i što izdavaju građevinske dozvole zbog kojih se urušavaju prometnice i ugrožavaju životi naših sugrađana. Inače, pojedine tvrtke najavile su tužbe zbog provođenja ove odluke grada, no kako su nam potvrdili iz gradske uprave, nijedan takav postupak nije pokrenut. A nisu ga pokrenuli ni vlasnici prostora kojima će kazne, ukoliko bankomate još nisu uklonili, i dalje stizati. Odluka da se cilja na njih očito je pogođena.